Evo nas pri kraju skupa Buđenje. Na izvrstan način smo proveli dane Venerinog prelaza i proslavili energetski vrhunac slavne 2012. godine. Tečaj je doista bio fantastičan. 3 puta dnevno imali smo predavanja i vježbe na kojima smo se usmjeravali na konačni cilj duhovne potrage, na točku krajnjeg proboja nakon kojeg iluzija prestaje i počinje život u istinitoj stvarnosti. Ono što su polaznici čuli, siguran sam, nikad neće zaboraviti. Napravljena je pukotina u tkivu iluzije i samo je pitanje vremena kad će se ona pretvoriti u istinski život, u život kakav zaslužujemo živjeti. Osim predavanja, svako jutro smo vježbali. Dva puta dnevno zajedno smo meditirali. Plesali smo. A u subotu navečer izgradili smo privremeni labirint istine i prošli kroz njega zajedno na ritualni način uz pomoć naših prijatelja glazbenika iz Ljubljane. U nedjelju smo zajedno otišli u novo izgrađeni grad labirinata ponad Novog Vinodolskog, a pridružili su nam se i drugi prijatelji iz svih dijelova Hrvatske i Slovenije. Adrian nam je ponovo svima priredio jedno veliko iznenađenje. Kad sam dolazio na ovaj skup, nisam uopće znao što bi trebalo predstavljati Buđenje. Evo, 4. dan skupa mogu reći da se osjećam super. Došao sam nakon jednog dužog razdoblja apatije, a sad sam ponovo otkrio čaroliju života. Relaksirajuće. U principu, mislim, priroda je prekrasna, i sam resort, stvarno, mislim, što se toga tiče, savršeno mjesto za bilo kakav skup i stvarno je to onako jako super za odvojiti se od svega. A vezano u sam skup, mislim, ja sam došla stvarno, eto, odsjetila sam poziv odmah, apsolutno bez razmišljanja, znala sam da moram biti ovdje. Osjećam se u svakom slučaju slobodno, nekako ispunjeno. Mislila sam negdje na rubu, ne znam gdje je ona pukotina, Drugčije, uglavnom nešto drugčije. Konačan pogled. Super je bilo, u biti, ako je to moguće, osjećam se u isto vrijeme i odlično, i potreseno, i čudno, i izvanredno, i ne znam, neopisivo. Sve zajedno, ovo je bilo jedno fantastično, čarobno putovanje, puno tajanstvenosti
i prije svega puno istine. Iskreno se nadam da ćete nam se dogodine i vi pridružiti. Pozdrav iz Novog Vrha.